Glavnom mirnu subotu medijski je uzdrmala objava snimke davnog govora sadašnjeg predsjednika Hrvatske Stjepana Mesića. Portal Index.hr objavio je kasno poslijepodne snimku, vjerojatno s početka 90-ih, na kojoj predsjednik proglašenje i priznavanje NDH naziva hrvatskom pobjedom. Toliko različito od njegovih istupa o toj temi svih ovih godina. Mi nemamo razloga se nikom ispričavati. Ovo što skroz traže od Hrvata, ajde idite kleknuti Jasenovac, klekni dobro. Mi nemamo pred kim šta klečati. Mi smo dva puta pobjedili, a svi drugi samo jedno. Mi smo pobjedili 10. travnja kad su nam sile osovine priznale Hrvatsku državu i pobjedili smo jer smo se našli poslije rata opet s pobjednicima za pobjedničkim stolom. U drugom svjetskom ratu, vidite, Hrvati su dva puta pobjedili. I mi nemamo razloga se nikom ispričavati. Ovo što skroz traže od Hrvata, ajde idite kleknuti Jasenovac, klekni dobro. Mi nemamo pred kim šta klečati. Mi smo dva puta pobjedili, a svi drugi samo jedno. Mi smo pobjedili 10. travnja kad su nam sile osovine priznale Hrvatsku državu. I pobjedili smo jer smo se našli poslije rata opet s pobjednicima za pobjedničkim stolom. Snimku na kojoj sadašnji predsjednik Hrvatske veliča 10. travnja, dan na koji je 1941. proglašena nezavisna država Hrvatska, niti sam predsjednik, niti itko iz njegova ureda nije želio danas prokomentirati pred kamerama. Stiglo je tek priopćenje u kojem se Mesićev istup uopće ne spominje, niti ikako komentira. Umjesto bilo kakvog komentara, upućujemo svakog zainteresiranog na niz izjava i javnih istupa u kojima je predsjednik Republike Stjepan Mesić posljednjih godina jasno iskazao svoje stajalište prema ustaškoj ideologiji i ustaškoj Hrvatskoj. Posebno upozoravamo na njegove istupe na mjestu nekadašnjeg koncentracijskog logora Jasenovac. Svi ti istupi u svojoj cjelini odražavaju stavove predsjednika Republike i oni su jedini odgovor na zlonamjerno izvlačenje nekoliko rečenica iz konteksta u kojem su izrečene. Osim toga, predsjednik Republike će za nekoliko dana u predavanju što će ga održati u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti ponovno vrlo jasno iznijeti svoje poglede na Hrvatsku u vrijeme Drugog svjetskog rata. Čelnik Hrvatskog helsinškog odbora Žarko Puhovski iznenađen je ovakvim govorom, poglavito što kaže dolazi od sadašnjeg predsjednika države koji je poznat po svome otvorenom demokratičnom stajalištu i koji se najviše zauzimao za promicanje antifašističkih vrijednosti. Kogod je to rekao, to je nedopustivo pogrešna izjava koja podržava najgori režim koji postoji na ovom terenu ikada. To još gore zvuči kad je to rekao čovjek koji je u međuvremenu zadnjih 10 godina najviše u našoj javnosti učinio na promicanju antifašističkih vrijednosti i zbog toga treba očekivati da će s tom snagom se suočiti i sa vlastitom izjavom. Po mojem sudu je bitno da se predsjednik ispriča i ako zajednica prihvati ispriku s obzirom na ono što se dogodilo u međuvremenu, stvari mogu ići dalje, vidjet ćemo kakva će biti reakcija, kakva će biti isprika. Snimka Mesićeva istupa koji se navodno dogodio u Austriji ili Australiji dobivena je od tajnog izvora i na portalu je objavljena u cijelosti. Vlasnik Indeksa HR-a Matija Babić rekao nam je kako su urednici više puta provjeravali snimku i smatraju je vjerodostojnom. Ne mogu utvrditi vrijeme njezina nastanka. Ispričavamo se zbog problema pri montiranju početka ovog priloga.